ne mogu da. Da, naravno. Rastu brojevi kako uopće populacije, tako rastu i među učenicima. Negdje oko, imamo najavu, negdje oko 120 škola da mogu preći na nastavu. Ostajemo na primarnim početnim doktrinama provođenja nastave, a to je da ne proglašavamo uopće prelazak na neku online, niti čak i preporučujemo da se tako nešto radi niti po županijama i sve županije cijene prelaze. Vidite da je trend u svijetu potpuno u skladu sa onim što smo mi propagirali od početka, a to je promjena doktrine što se tiče škola. Svi su rekli da su škole zajedno zatvarati, da baš popuštaju i negdje pristupuju prema izolacijama učenika. Mi mislim da smo jednako tako na putu da dogovorimo sa i razgovaramo sa Zavodom za javno zdravstvo i sa stožerom da se eventualno revidira pristup slanja učenika u samoizolacije, jer de facto razredi u kojima je samo jedan pozitivni učenik, svi završavaju u samoizolacijama. U ovom času imamo negdje oko 50% škola u Hrvatskoj koje nemaju ni jednog oboljelog učenika, negdje oko 152 škole, čini mi se, sa jednim, odnosno dva učenika. Tako da u principu mislim da je onaj stav koji smo prije citirali u reku, treba držati škole otvorene koliko god je to moguće. Imamo čak i više slučajeva da su problemi nastavno i tehničko osoblje u školama, a ne samo djeca, što se tiče odvijanja nastavnog procesa. I, kao što sam rekao, u tom smislu ćemo sigurno razgovarati sa Zavodom zaštitu zdravlja i vidjeti na koji način možemo jednostavno to napraviti. Znači li